Iako su dolasci veleposlanika i gradonačelnika drugih gradova uglavnom protokolarnog karaktera, tijekom posjeta pečuškog gradonačelnika Zolta Pave kolegi Ivanu Vrkiću govorilo se o konkretnim projektima. Riječ je bilo o velikom projektu vrijednom približno 10 milijuna eura kojega bi gradovi Pečuh, Osijek i Maribor aplicirali na EU fondove kako bi obnovili pročelja svojih zgrada, ali po principu energetske učinkovitosti. S obzirom da je Mađarska već 10 godina članica Europske unije, posao pripreme projekta Pečuh je preuzeo na sebe, no gradonačelnik Zolt Pava upozorio je kako riječ o vrlo ozbiljnom poslu. Gradonačelnici su razgovarali i o kandidaturi Osijeka za Europsku prijestolnicu kulture, te će pečuški tim u siječnju doći u Osijek kako bi svojim iskustvom pomogli u pripremi. Ukidanje područja od posebne državne skrbi potez je bez presedana, zaključuju i zajednice povratnika Hrvatske, smatraju da je riječ o zločinačkom pothvatu protiv ovih područja. Ratom stradala područja se više ne spominju, a novim zakonom sve je svedeno na područja koja zaostaju za hrvatskim prosjekom. Kompanović ocjenjuje kako će uslijediti daljnje propadanje lokalne samouprave na tom području, a nastaviti se i iseljavanje. Oni koji ostanu pak neće više primati povrat poreza po posebnim propisima. Samim time, potpredsjednik vlade Branko Grčić stava su u ZPH-u, zločinac je koji je ova područja bacio na koljena, a jedino rješenje po riječima Josipa Kompanovića je smjena aktualne političke opcije na vlasti. U vinskoj omotnici za petogodišnje razdoblje od 2014. do 2018. osigurano je 57 milijuna eura za razvoj hrvatskog vinarstva i vinogradarstva. No ta će se sredstva moći privući jedino zajedničkim radom državnih institucija i samih vinara, što podrazumijeva raspisivanje natječaja na koje će se prijavljivati educirani vinari s dobro pripremljenim projektima. Agencija za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju raspisala je dva takva natječaja. Restrukturiranje i konverzija vinograda te investicije u vinarije i marketing vina. Pa svi zainteresirani, bili veliki, srednji ili mali proizvođači, imaju priliku prijaviti se do 19. prosinca. U pripremi kvalitetnog projekta trebali bi pomoći i edukativne radionice, a jedna takva održana je danas u prostorijama HGK Županijske komore Osijek. U ambulantama Osječkog doma zdravlja česti su slučajevi infekcije respiratornog sustava, oko 70% njih čine virusne infekcije, oko 30% bakterijske. Liječnici poručuju kako se u slučaju pojave simptoma povišene tjelesne temperature i tjelesne slabosti treba odmarati, piti puno tekućine, a u slučaju višednevnih simptoma bez poboljšanja javiti se svom liječniku. Važno je naglasiti kako procjepljivanje protiv gripe traje još neko vrijeme, a prvi slučajevi gripe očekuju se oko 15. siječnja. Iz doma zdravlja poručuju kako je za vrijeme blagdana potrebno ne pretjerivati u konzumaciji hrane i pića. Nakon subotnjeg domaćeg poraza 25-28 od bjeloruskog prvaka Meškova, rukometaši Našičkog Neksa večeras u Osijeku ugošćuju skopski Vardar u okviru 12. kola regionalne SH lige. Koliko dobra igra i relativno tjesan poraz Neksea od Meškova imaju svoju rezultatsku težinu, govori i činjenica kako je bjeloruska momčad jučer također kao gost pobijedila i višestrukog hrvatskog prvaka Zagreb 21-24. Skopski Vardar je jedna od ponajboljih europskih momčadi, ujedno i branitelj lanjskog naslova prvaka SH lige. Vardar je u dosadašnjih 11 kola ostvario 9 pobjeda uz 2 poraza, dok je Nekse skupio 10 bodova. Večerašnji susret Našičke i skopske momčadi počinje u 19 sati u Osječkom gradskom vrtu. U četvrtak nas očekuje djelomice sunčano vrijeme, samo jutro i dio prije podneva u unutrašnjosti će biti oblačno ili maglovito. Vjetar većinom slab jugozapadni. Temperatura slična današnjoj, ujutro uglavnom između -1 i 4, a najviše dnevno od 6 do 11 stupnjeva Celzijevih.